15. kolovoza 1883. rodio se slavni hrvatski kipar Ivan Meštrović. Stjecajem okolnosti na svijet je došao u Slavonskome Vrpolju, no majka se s njim uskoro vratila u Otavice u Drniškome kraju, postojbinu Meštrovića. Darovitost je Ivan iskazao veoma mlad, kad je čuvajući ovce iz drveta rezuckao različite likove iz hrvatske povijesti. Meštrović je brzo dobio potporu za učenje klesarskog zanata u Splitu, a zatim za studij kiparstva i arhitekture u Beču, gdje je već na drugoj godini studija, 1902. zapažen njegov rad na izložbi skupine Secesija. Tada, kako je ocijenio Matko Pejić, započinje dugo stvaralačko razdoblje jedinstvenog genija hrvatske umjetnosti, najvećega poslije Julija Klovića. Opus Ivana Meštrovića veoma je raznolik i upravo golem. U njemu su spomenici Grguru Ninskom, Maruliću i Tesli, zdenac života ispred Hrvatskog narodnog kazališta, povijest Hrvata na ulazu u sveučilište, Indijancu u Čikagu, autoportret, prizor iz Kristova života. U nizu arhitektonskih rješenja izdvajaju se Njegošev mauzolej na Lovćenu, Dom likovnih umjetnika u Zagrebu, Kaštelet u Splitu te obiteljska grobnica u Otavicama, kamo su 1962. iz Amerike dopremljeni umjetnikovi posmrtni ostaci. U Domovinskom ratu i tu je počinjen sramotni četnički kulturocid. Meštrović je bio nesvakidašnji stvaralački temperament. Koliko god su kritičari pronalazili različite utjecaje i inspiracije, morali su prepoznati njegovu osobnost u svim dijelima. Političke mijene na hrvatskim i jugoslavenskim prostorima, u kojima je Hrvatska nastojala izboriti dostojan položaj za sebe, velikog umjetnika nisu ostavile ravnodušnim. Njegove političke i književno vrijedne zapise o tome nalazimo u knjizi Uspomene na političke ljude i događaje. Vezu s domovinom koju je napustio 1942. nakon zatočenja u ustaškome zatvoru, Ivan Meštrović nikada nije prekidao, ali je odbio sve zamamne ponude jugoslavenskog komunističkog vrha o stalnom boravku u Jugoslaviji.